Zdravo i uspješno društvo temelji se na tradicionalnim obiteljskim vrijednostima i na braku otvorenom prema novom životu. Europa se temelji na kršćanstvu, zato je bitno sačuvati te vrijednosti i zaštititi nove generacije od kulture smrti i hedonizma i od agresivne LGBT agende. Pratio sam govore Ladislava Ilčića u Europskom parlamentu. On je jedini koji nas je hrabro i argumentirano zastupao. Zato birajte dokazane vrijednosti. Ladislav Ilčić, lista broj 8.